Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli na okrugli stol u organizaciji Addiko banke i T-portala na temu medijske, digitalne, financijske pismenosti. Danas ćemo pokušati odgovoriti na pitanje što je danas pojedincu zapravo potrebno da bi ga se smatralo pismenim u bilo koja od ta tri segmenta. Odgovore na ta pitanja daće nam Petra Bašić-Jantolić iz Addiko banke, Nikolina Pejović iz Hrvatskog telekoma i profesorica Marijana Grbeša-Zanzerović s Fakulteta političkih znanosti u Zagrebu. Ja sam Nikola Sučec, novinar i urednik rubrike Biznis na T-portalu. Gospođo Bašić-Antolić, možemo početi s vama. Znači, digitalizacija je iz korijena promijenila bankarstvo, kakvog znamo. Mlađe generacije se sve slabije nose s tradicionalnim bankarskim proizvodima. Što je po vama potrebno da bi se neko u današnje vrijeme smatrao financijski pismenim? Pa je, stvarno posljednjih 10 godina razvoj tehnologije digitalne ekonomije uvelike promijenio i način funkcioniranja financijskih usluga, pogotovo bankarskih, i način zapravo njihove konzumacije. U današnje doba, da bi se zapravo netko mogao smatrati elementarno financijski pismenim, trebao bi, rekla bih, razumjeti nekoliko ključnih financijskih područja, odnosno pojmova, koji iskreno nisu science fiction, nisu veliki bauk, ali ipak treba određeni trud uložiti da bi ih se razumjelo. Zbog toga bih rekla da je jako bitno da se na vrijeme i sustavno razvija obrazovanje o financijskoj pismenosti, jer kao što mi svi zajedno nismo znali riješiti jednadžbu s jednom nepoznanicom dok ju zapravo nam netko nije objasnio i pokazao, a danas ju svakodnevno koristimo, na taj isti način i osnove financija mogu nekome ko nikad nije se susreo s objašnjenjem biti dosta nerazumljive. Osnovne stvari koje bi netko zapravo morao razumjeti su upravljanje valutama, tečajevima, tečajnim listama, što se događa kad kupujem u domaćoj valuti, a kad sam u inozemstvu. Isto tako, osnovne pojmove štednje i na koji način mogu danas štedjeti, zašto štedim i šta se događa zapravo sa mojom imovinom kad štedim. Također, osnovni pojmovi nekakvog upravljanja osobnim budžetom, primanjima i obavezama i kako time upravljati i to uskladiti. Također, nešto osnovno o tome što je kredit i što je kreditna sposobnost i kako ja upravljam svojom kreditnom sposobnošću, ali i također nekakvi osnovni elementi o tome kako izgleda moj obračun plaće, što su porezi i prirezi u mojoj plaći, što se zapravo događa i kako ja zarađujem i privređujem kako za sebe, tako i za zajednicu. I zadnja stvar koja je sasvim sigurno jedna tema koja je bauk, a to su osnove mirovinske štednje. Zašto štedimo, što radimo s tom mirovinskom štednjom, ko njome upravlja. To su, rekla bih, nekako osnovni elementi financijske pismenosti koju bi bilo zaista vrijedno razviti i educirati zapravo mlade ljude na početku nekakvog stasanja u život. To su sve ipak neki jasni pojmovi koji se daju strukturirati i predočiti publici i javnosti. Apsolutno. Mi smo, evo, baš sam, jako sam ponosna jer smo prošle godine sa fakultetom na PMF-u razvili jedan projekt u kojem je nastao sadržaj za obrazovni sustav, za profesore matematike osnovne i srednje škole, koji su izgradili zapravo profesori matematike na PMF-u sa svojim studentima i gdje su upravo pokrili tih 7 područja kako bi sa đacima u osnovnoj i srednjoj školi krenuli razvijati svijest o postojanju tih pojmova i kako bi ih zapravo na početku njihovog života upoznali s time i maknuli taj strah, odnosno animozitet prema financijama. Jer, kažem, kao što kad naučimo tablicu množenja, nakon toga svaka daljnja operacija je puno lakša, isto tako kad danas naučite osnove o financijama, svaka daljnja radnja i svaki daljnji korak je zapravo puno jednostavniji. Ja se sjećam sama svoje nelagode i nervoze kad sam morala izabrati mirovinski fond. Nisam znala šta radim, zašto to radim, a zapravo sam bila u situaciji u kojoj sam nešto morala izabrati.
Dobro, tu je situacija prilično jednostavna, jer se vaši klijenti, kako kažete, boje bankarskih proizvoda. Ali zato s druge strane medije svi nekritički konzumiraju, tu je situacija puno kompleksnija. Što bi vi, profesorice Grbeša Zenzerović, predložili u smislu poboljšanja medijske pismenosti i koliko je po vama medijska scena zapravo izmijenjena u zadnjih 5 godina dolaskom novih medija, društvenih mreža i svega čime smo bombardirani? Medijska scena i općenito komunikacijski prostor je radikalno promijenjen. Dakle, paradigma u kojoj smo živjeli dugi niz godina se potpuno promijenila. Znači, stvari više uopće nisu ni približno slične kakve su bile do prije 5, da ne kažem do prije 10 godina. Znači, stvari su radikalno drugačije. Mediji više nisu jedini izvor informacija. Dakle, izgubili su svoju privilegiranu zapravo ulogu širitelja, kreatora informacija i ono što mi zovemo gatekeepera, dakle filtera vijesti zapravo. Danas svatko može biti kreator vijesti ili onoga što, što ljudi misle danas da su vijesti. I stvorio se jedan, s jedne strane, komunikacijski kaos, s druge strane demokratizirao se javni prostor, dakle ima to jako puno benefita. Međutim, mediji su se našli, dakle mainstream mediji su se našli u nezavidnoj ulozi i zapravo su u tom nastojanju da se prilagode tom digitalnom okruženju. Neki su se bolje snašli, neki se nisu najbolje snašli, a većina ih je pribjegla, pogotovo u našem medijskom prostoru, najlakšoj, a zapravo dugoročnoj i najgoroj opciji, a to je senzacionalizam. I tako danas živimo zapravo u jednoj situaciji kada povjerenje u medije pada i kada se manje ljudi, a pogotovo mladih ljudi, zanimaju vijesti. Najnovija i zapravo istraživanja već nekoliko godina pokazuju da je, nažalost, u Hrvatskoj stopa onog što nazivamo izbjegavanja vijesti, dakle aktivnog izbjegavanja vijesti, odnosno ljudi koji kažu da, gase vijesti na svojim telefonima ili da okreću program kada počinju vijesti, dnevnik ili slično, je strašno visoka u Hrvatskoj, preko 50%. I po tome smo u samom vrhu zapravo zemalja po stopi izbjegavanja vijesti, a nažalost pri samom dnu po stopi povjerenja u medije. Tako da situacija u smislu trendova vezanih uz medije nije sjajna u Hrvatskoj, a dobar velik razlog za to je i medijska pismenost o kojoj pričate. Dakle, javnost treba obrazovati za novo okruženje i zemlje koje sustavno ulažu u medijsko obrazovanje, odnosno medijsku pismenost poput Finske i drugih skandinavskih zemalja, nisu doživjele ove promjene o kojima govorim tako radikalno. Dakle, nije se dogodio takav šok u smislu povjerenja, pada povjerenja i pada interesa za vijesti kao recimo kod nas. Što to znači? To znači da bi trebalo, dakle, hitno početi sustavno se baviti medijskim obrazovanjem, prije svega kroz obrazovni sustav. To je jedini način, dakle, i ovo što je kolegica govorila, dakle, jedini način je da vi zapravo sustavno imate strategiju obrazovanja, prije svega mladih ljudi koji kad će već od vrtićke dobi zapravo znati s čim se nose i da će znati se zapravo navigirati kroz taj sustav. Uh-huh. Kolegice Pejović, digitalizacija je posve izmijenila i poslovanje i način na koji firme rade, također u ovom periodu od 5 do 10 godina. Kakva su vaša iskustva u korporativnom svijetu i koliko se po vama ljudi pogubilo u tom digitalnom okruženju? Evo, lijep pozdrav svima, hvala vam na pitanju. Da, digitalne tehnologije doista jesu promijenili i svijet i način poslovanja. Sve je postalo brže, ekspeditivnije, a jedan dio populacije to smatra posebno izazovnim, a to je starija populacija. Kad gledamo projekcije Eurostata, predviđa se da će do 2050. europsko stanovništvo stari i imat ćemo udio relativni 30% osoba starijih od 65 godina. Kad se gledaju podaci danas za EU27, svega 7% ljudi u toj dobi je posjedovalo osnovne digitalne vještine. Tako da mi u Hrvatskom Telekomu smo prepoznali važnost toga i adresiramo već kroz niz projekata i programa i stvarno želimo da svi ljudi imaju jednake mogućnosti, da budu dio digitalnog društva i da ne budu na nikakav način isključeni. Uh-huh. Koliko je, gospođo Bašić-Antolić, digitalizacija utjecala na vaše klijente? Jel vidite vi taj jaz između starih i mladih generacija? Apsolutno. Vi danas pogotovo vidite razliku
Nažalost, ona se vidi primarno između urbane i ruralne regije, ne iz razloga činjenice da je ova urbana, da je ova ruralna, nego iz činjenice zapravo da su mladi odselili u gradove i danas primarno žele živjeti u gradovima i razvijati se u gradovima. I nažalost, u ruralnim sredinama gdje je populacija starija, vi vidite sasvim drugačiji profil korisnika, sasvim drugačiji profil usluga koje klijenti konzumiraju i sasvim drugačiju strukturu poslovanja nego u gradovima. Mi danas još uvijek se borimo sa vrlo jednostavnom uslugom koju mi danas smatramo banalnom, a to je korištenje bankomata. Mi danas u ruralnim sredinama, odnosno u sredinama gdje živi starija populacija, i dalje imate intenzivno korištenje bankarskog šaltera za podizanje gotovine, što se nama vjerojatno ovdje čini apsolutno nezamislivim da stojite pola sata u redu da bi dignuli 50 eura. Tako da, apsolutno, taj jaz postoji. On se doduše smanjuje činjenicom da ljudi koji neko vrijeme koriste digitalne usluge isto tako stare. Svi mi starimo i za 10 godina i mi ćemo ući u tu stariju populaciju i vjerojatno ćemo onda imati digitalnije korištenje, ali danas ono postoji i ja bih rekla teško ga je premostiti. Konkretno, mi u ovom času nismo prepoznali način u kojem bi to mogli napraviti u bankarskoj industriji. Nažalost, isto tako ne znamo koliko je u današnjim medijima važna uloga umjetne inteligencije i koliko vijesti pročitamo koje je generirao nekakav chat. Koliko je po vama to opasno za medije i koliko je to opasno pred iduću 2024. koja je super izborna? To je pitanje svih pitanja, dakle, za sve nas koji se bavimo javnim prostorom, ali sve nas koji se bavimo dezinformacijama, između ostalog, nevezano uz dezinformacije, a vezano uz algoritme, odnosno također oblik umjetne inteligencije. Algoritamsko novinarstvo je već tu, dakle, to znate svi vi koji radite u medijima, da su algoritmi već integrirani dio redakcija zapravo. I naravno, umjetna inteligencija će sigurno dalje, dakle, na taj način biti dio poslovnih procesa u medijima. Međutim, ono što je za nas i za vas jako bitno je koliko toga će umjetna inteligencija odraditi, a što nema veze zapravo sa procesima stvaranja pravih vijesti u pravim medijima i nuđenja tih sadržaja publikama. I to je ogromno pitanje. Budući da su dezinformacije su već dio izbornih procesa, a s umjetnom inteligencijom to se sve diže na novi nivo. I naravno, ponovno, neobrazovanost javnosti na sve to skupa. Imate sad već cijeli niz primjera. Recimo, svima nam je poznata ova fotografija pape, dakle, u Balenciaga jakni, jel tako? I recimo, ja sam imala situaciju da su srednjoškolci s kojima sam bila na različitim treninzima u kontaktu, da jednom treningu, kad sam im pokazala sliku, svi su je vidjeli, većina njih pojma nije imala da je artificial intelligence, dakle, već u trenutku kad je to bila vijest svugdje. Ali ta vijest nije došla do tih klinaca. Ja? To je ovako jedan opće poznati primjer, da ne govorim već sada slike koje su kružile, recimo, neredima u Francuskoj, na kojima imate dakle, umirovljenike koje u krvi koje tuče policija. Dakle, to su izmišljene fotografije koje su se dakle već primile u podruštvenim mrežama, dijelile kao svjedočanstvo, dakle, kao građansko novinarstvo, jel? S nereda u Francuskoj. Znači, toga će biti jako puno, a taj dezinformacijski prostor dakle, on živi, on je svuda oko nas na najrazličitije načine i taj, dakle, umjetno generirani sadržaj, priče, slike, videa, nažalost, taj takozvani deep fake, su samo još jedan sljedeći nivo, dakle, tog takozvanog dezinformacijskog poretka u kojem, nažalost, živimo. I, nažalost, nemoguće se boriti protiv njega. Boriti se moguće, nemoguće se boriti sa nekakvim jasnim alatima za koje ste sigurni da će
da će pobijediti, dakle, u toj borbi, ali boriti se moramo. I postoje, dakle, cijeli niz načina i Hrvatska je tu dosta radi. Sad kreće zapravo jedan velika mreža hrvatskih fact checkera. Zapravo Agencija za elektroničke medije je pokrenula jedan projekt uz pomoć europskih sredstava i Ministarstvo kulture zapravo uspostavili su mrežu fact checkera za cijeli niz područja i dio zapravo napora bi trebao biti da se osnaže i provjera informacija u samim redakcijama. To je pogotovo važno, dakle, da redakcije ipak provjeravaju informacije koje dolaze, jer mi smo radili puno projekata u kojima smo gledali kako se ti različiti dezinformacijski sadržaji prelijevaju u mainstream prostor, u mainstream medije, a istraživanja pokazuju da dezinformacija postaje najjača i najučinkovitija onog trenutka kad je preuzmu mainstream mediji. Koliko god mi mislimo da su društvene mreže najveći problem, nisu. Mediji su najveći. Da, jer se bore za klikove i svoj udio na tržištu. Tako je. I onda brzina, ne, zapravo upravo to, dakle, ta njegovo visočanstvo klik je ubilo zapravo to nastojanje da se informacije provjere. I onda tu nastaje vrlo često kaos i naravno senzacionalizam. Dakle, kada se i čak kad vi objavite informaciju, na primjer, Zelenski se slikao, je li ovo dvojnik Zelenskog, upitnik? Gotovo. Dakle, tu je mediji čist, objavili su čistu dezinformaciju, već se zna da je to nekakav bodyguard, da Zelenski nema dvojnika, ali gotovo. Ja? I ta vrsta izvještavanja zapravo stvara u konačnici štetu svima, iako kratkoročno kupi klikove, ali dugoročno gubi se povjerenje, gubi se u stvari publika, se rasipa i tako dalje. I odlazi na alternativne izvore informiranja. Točno, apsolutno. Gospođo Pejović, molim vas, pokušajte mi definirati digitalno pismenu osobu. Koje vještine danas pojedinac mora imati da bi se smatrao donekle digitalnim pismenim? Da, evo, kao što je profesorica napomenula, jednostavno kod starije populacije su to neke osnovne računalne vještine od nekakvog bazičnog snalaženja do razlikovanja ovih nekakvih pravih informacija od možda lažnih informacija. Tako da tu je jako bitno se odlučiti na nekakvu neprekidnu i konstantnu edukaciju. Ovo što smo rekli i spomenuli, da se nadovežem na prije, da postoji jedan jaz između starih i mladih i taj jaz postoji od kad je svijeta, a danas je možda najizraženiji, upravo zbog razlike u tim digitalnim kompetencijama među generacijama, ali tu je dvojak i naš napor, evo, kao vodećeg telekomunikacijskog brenda, ali generalno mora se uključiti šira zajednica, zato što treba i mlade usmjeriti na pravi način i djecu i mlade kako koristiti tehnologije i nekim pozitivnim stranama korištenja istog, ali isto tako trebamo i naše starije uključiti u društvo, uključiti u sadašnjicu, digitalnu sadašnjicu koje se ne trebaju bojati. Iskoristila bih vaše pitanje da spomenem neke od projekata koje mi radimo u tom smjeru, a to su projekt Generacije Now koji je primarno usmjeren na djecu i mlade, gdje je Telekom do sad uložio malo nešto više od 650.000 eura u STEM obrazovanje kod djece i mladih i projekt Generacije zajedno, gdje ulažemo i zapravo educiramo starije populaciju u domovima za starije diljem Hrvatske. Najnoviji projekt, eto, kojeg sam imala čast biti i član, je projekt Boomer. To je međunarodni projekt koji ima za cilj izgradnju platforme. Platforma će služiti upravo za edukaciju, odnosno stjecanje ovih vještina, a to su osnovne digitalne kompetencije, prvenstveno namijenjene našim seniorima, starijim građanima, ali realno zapravo dostupne svima, jer će se nalaziti u nekakvom online okruženju. Tu smo izrazito ponosni jer nas je snažno podržala Europska komisija i plan je nekakav u budućem periodu provesti tu platformu i sisteme edukacije u svim domovima za starije diljem Europske unije. Tako da osnovne digitalne vještine jesu neke koje vam omogućuju bazično snalaženje u digitalnom svijetu, razlikovanje informacija, ali jako je najvažnije biti spreman na nekakav kontinuitet učenja, jer se sve jako brzo mijenja, a poglavito u digitalnom svijetu. Uh-huh. Znači, starija generacija se boji tehnologije, a mlada generacija ju konzumira prekomjerno. Jeste se vi kad susreli s tim fenomenom digitalne ovisnosti kod mladih koji prekomjerno koriste? Kad kažemo digitalna ovisnost, prvo nam svima na pamet padaju naši mladi i djeca. Evo, vani u nekim razvijenim zemljama je popularan trend digital detoksa,
kad se osviješteni mladi ljudi isključe na dan, tjedan, na neki period od korištenja bilo kakve tehnologije. Kod nas vidimo da to nije slučaj, da smo mi možda u ovoj drugoj sferi, pa vidimo tako evo škole u Dalmaciji koje žele ograničiti djecu da uopće nose uređaje mobilne na nastavu. Tako da imamo još puno do izgradnje u tom dijelu, ali svakako ideja je nas svih i nas kao institucija, ali i šire zajednice, da educiramo na pravi način kako koristiti tehnologiju. Telekom tu koristi neke zabavne sadržaje kao što je Sports Championship, gdje učimo i adresiramo razne važne teme kroz nekakav oblik zabave, ali i učenja. Tako da mislim da se kroz niz aktivnosti različitih kompanija i zajednica može provući ta tema edukacije o digitalnoj ovisnosti i adresiranja iste. Gospođo Bašić-Antolić, kakva su vaša iskustva kad su u pitanju zablude o osobnim financijama? Koje su najčešće greške koje ljudi rade sa svojim novcem? Pa tu rekla bih da postoje zapravo i rezultat tog djelomično straha, djelomično neznanja, djelomično zapravo na digitalne već ovisnosti, odnosno navike korištenja digitalnih alata. Tri, recimo, neka smjera zabluda, odnosno grešaka koje korisnici čine. Prvo bi se zapravo svrnula na činjenicu da danas u današnje doba ljudi koji su navikli već koristiti digitalne alate i svakodnevno upravljaju svojim financijama i jesu digitalno pismeni, zapravo su postali dosta komotni i sigurni u korištenju svojih digitalnih rješenja. I tu u posljednje vrijeme vidimo pojačan rizik i rast prevara u korištenju financijskih proizvoda i usluga, gdje olako dajemo svoje osobne podatke, gdje olako dajemo svoje financijske podatke i nažalost budemo žrtve prevara. I tu intenzivno radimo kao zapravo dio zajednice. Sve financijske institucije su intenzivno počele raditi na osvještavanju o tom riziku i izgradnje nekakvog awarenessa kod korisnika. I tu bih rekla da je u ovom času najveći izazov svih nas, pogotovo izgleda ulaskom u eurozonu smo postali još interesantniji. Ovo što kaže profesorica, nismo razvili financijsko znanje, obrazovanje i svijest o svemu tome, a zapravo smo ušli zajedno sa ostatkom Europske unije u taj jedan proces u kojem su sve usluge su vrlo dostupne. Često nam se u posljednje vrijeme događa da korisnici ostavljaju svoje podatke kod različitih internet provajdera i nažalost budu pokradeni po svojim računima i tu mislimo da je izgradnja svijesti nužna. Drugi dio, ja bih rekla, je nedostatak kulture štednje. Dakle, manje od 50% građana danas želi štedjeti, odnosno smatra da može štedjeti, što isto tako proizlazi iz nekakve naše zablude, odnosno nekakve naše ideje da nemamo dovoljno sredstava za pokrenuti bilo kakav štedni plan. Danas uistinu postoje razni alati i proizvodi u kojima vi možete štedjeti 10-20 eura mjesečno, što mislim da si zaista svatko može priuštiti, a da se razvije navika i razumijevanje da to nije takav bauk. I posljednja stvar je zapravo jedna, ja bih rekla, i psihološka tema, a to je potreba za impulzivnom kupovinom, za impulzivnim donošenjem odluka o svojim investicijama, bez da se zapravo sagleda da li naš svakodnevni budžet i naša primanja mogu podnijeti troškove u koje uđemo i silne želje da imamo novi mobitel, bolji auto, ili neku novu fancy torbicu za kolekciju jesen. Nastavno na tu temu, profesorice Grbeša, di je naš obrazovni sustav u svemu tome i pratili dovoljno trendove koji se događaju? Ja bih se samo na sekundu osvrnula na ove starije generacije. Mislim da je to izrazito važno. Ja sam inzistirala na mladima, ali apsolutno, dakle, se slažem 100% da je to strašno važan segment populacije. Oni su i populacija koja je vrlo prominentan širitelj dezinformacija i to najčešće putem poruka, ovih forvarduša, dakle, ne na društvenim mrežama, ali WhatsApp.
Znači, to je ovako, oni su detektirani kao neko ko kaže joj, pa vidi, ovo moraš vidjeti. I onda se šibaju te poruke, naravno, bez da se provjeri ko su ti ljudi, ko daje te informacije itd. I tako, oni su zaista također jako važna populacija koju bi trebalo adresirati kroz cijeli niz javnih kampanja, javnih informacijskih kampanja koje kod nas ne postoje. A ako postoje, najčešće ih rade ili su vrlo rijetke, da ne kažem da uopće ne postoje, ali su vrlo rijetke. A puno češće ih radi komercijalni sektor i kompanije nego što radi, recimo, tijela javne vlasti, javne organizacije, državne institucije itd. Znači, tu smo jako deficitarni. Što se tiče obrazovnog sustava i što se tiče mladih ljudi, i tu smo jako deficitarni. Dakle, nekakav oblik medijske pismenosti postoji u školama, najčešće kroz hrvatski jezik. Međutim, to je malo, zastarjelo i u smislu kurikuluma i najčešće ovisi o osobi koja to radi. Dakle, o konkretnim nastavnicima koji onda si tu daju truda i opismenjavaju, dakle, djecu ili kroz informatiku, dakle, gdje se uči, recimo, cyber sigurnost i tako dalje. Tu se nešto radi. Međutim, što se tiče same medijske pismenosti, koja nije digitalna pismenost, djeca su vrlo često digitalno pismenija od nas, pa i od svojih nastavnika u smislu poznavanja alata, ali nisu pismenija u smislu, dakle, onoga kako se ti alati koriste, kako konzumirati medije, kako konzumirati medijske sadržaje. I to je ogroman problem. Mi smo toliko kaskamo u svemu tome da smo mi već došli do TikToka, a mi nemamo, dakle, obrazovanje niti za portale i web stranice, a kamoli za TikTok, dakle, koji je uveo jednu funkciju, pa su se onda sve ostale platforme, zapravo i društvene mreže, počele natjecati s TikTokom. Dakle, ova opcija For You, dakle, da on kreira sadržaje na temelju, naravno, vaših preferencija, što postoji i drugdje i postojalo je prije, ali sad je TikTok to dignuo na jednu drugu razinu. Onda imate taj koncept beskrajnog scrollanja, dakle, endless scrolling, što je za djecu, naravno, što je još jedan udarac negativan u smislu, dakle, ove digitalne ovisnosti, jer klinci tek sad ne mogu se uopće odvojiti, dakle, od ekrana, jer nama je u prirodi i psihologiji da tražimo kraj. Dakle, sve ima narativ na koji smo navikli, ima početak, ima nekakvu kulminaciju, ima određene druge segmente neke priče, ima kraj. Jel? TikTok, nema. YouTube Shorts, tako dalje, nema kraja. Znači, mi i klinci mogu beskrajno scrollati. I sad već imamo dosta istraživanja, dakle, kako to utječe, naravno, na pažnju, na cijeli niz faktora, i to je sve katastrofa. Mi to ni na koji način ne uopće se toga ne dotičemo u našem cijelom. Niko se time ne bavi. I naravno, sada je cijela ta stvar prepuštena roditeljima, obitelji, koji ponovno nisu obrazovani za to kako se nositi s tim. I viču na djecu. Na djecu više ne treba vikati. Mi smo prešli tu granicu kad su djeca tu mogla nešto napraviti. Dakle, to je ovisnost i tu može odraditi ili sustav i roditelji, odnosno i sustav i roditelji. Sustav radi jako malo, neću reći ništa jer postoji. Dakle, Agencija za elektroničke medije ima projekte, bavi se, imate nevladine organizacije koje se time bave, ali to je sve nedovoljno jer je taj cijeli proces toliko intenzivan, toliko agresivan, i tako je brz, tako je progresivan, da ovo što se radi, to je ništa, to su mrvice. To mora biti sustavno, od vrtića kroz obrazovni sustav. Dakle, jedan jak, zapravo, segment u našem kurikulumu. Da, pitanje je dana kad će doći neki novi TikTok koji će pregaziti ovaj postojeći. To je pitanje sata. Da. Dok pričamo, već je tu. Kad se već sustavno ništa ne radi po tom pitanju, gospođo Pejović, što banke, telekom i privatni sektor mogu napraviti da potaknu sve ove vrste pismenosti o kojima smo razgovarali? Pa banke, telekom i obrazovne institucije, dakle, svi posebno, ali opet i zajedno, nudimo različite i proizvode i usluge, a svi smo u službi jedni za druge. Financijska pismenost, možda akcent je na financijskim institucijama, bankama. Obrazovni sustav tu ima nekakvu dualnu, ako ne i tripartitnu ulogu, edukacije o svemu tome. A Telekom je platforma digitalizacije na koja uopće omogućava da se sve to dešava. S jedne strane, definitivno uključivanje i digitalizacija je naš stvarno primarni zadatak svih nas i jednostavno sa svojim djelovanjem stvaramo uvjete za uključivanje šire zajednice, odnosno
prvenstveno kreiranjem projekata u smislu koje sam ranije spomenula, gdje adresiramo najugroženije skupine. Jesu to stariji, definitivno je pravo usmjeravanje mladih i djece. Tako da rekla bih da zajedno u nekakvoj, svako posebno, ali u nekoj sinergiji utječemo i možemo uvelike utjecati na doprinos kako digitalnoj, medijskoj, tako i financijskoj pismenosti. Uh-huh. Gospođo Bašić-Antolić, možete li vi umjesto nekog zaključka dati neke konkretne preporuke osobama koje žele popraviti svoju financijsku pismenost i bolje upravljati svojim novcem? Pa evo, danas postoji cijeli niz sadržaja koji se mogu konzumirati, koji su proizvedeni u posljednje vrijeme kako od strane financijske industrije, tako od strane zapravo i fakulteta i telekoma. Nažalost, oni danas još nisu, rekla bih, u formi i sadržaju koji je tako jednostavan za konzumiranje. I ono što zapravo svi mi zajedno radimo, radimo na tome da pokušamo te sadržaje pretvoriti, nažalost, u TikTok-like. Kako bi zapravo oni bili u formatu koji danas građani žele i mogu konzumirati. Iz područja financijske pismenosti upravo radimo na tome da razvijemo video sadržaje, razumljive poruke, jasne i jednostavne, koje građane osvještavaju i daju im prave informacije na pravi način. Evo, nama je zapravo i dokaz prošle godine kad smo radili Europrojekt bio da tek kad smo kreirali sadržaj u video formatu jezikom koji je građanima razumljiv, da su oni shvatili poruku koju smo im dali. I to je nekakav smjer u kojem smo krenuli svi zajedno raditi i mislimo da je to pravi put da ih osvijestimo, ali i dalje kažem ono što sam rekla na početku, bez da cijeli sustav razvije jedan smjer i jednu platformu koja od početka gradi osnove pa se onda svaki od nas može nadovezati sa svojim sadržajem. Bojim se da je taj sadržaj, to je kao da ste meni dali slikovnicu na kineskom pa me sad dajete smjer kako da ju ja konzumiram. Ja ako su lijepe slike možda ću ju ishvatiti donekle, ali samu poantu priče neću shvatiti. Nažalost, bojim se da je sadržaj takav da ga moramo prilagoditi još malo. On postoji, ali velim, nije u formatu koji je pitak dovoljno da ga neko na brzinu može shvatiti i konzumirati. Drugim riječima, situacija se toliko dramatično i dalje mijenja i trendovi se neće okrenuti u idućim godinama. Ne, mislim da se mi moramo prilagoditi tome, osvijestiti svi zajedno koliko je to bitno i pronaći modele i načine kako poruke spustiti riječnikom i formatom koji je danas prilagođen i prihvatljiv. Tako. Profesorice Grbeša, da li je cijela ta situacija toliko pesimistična i što bi vi poručili za zaključak ovog okruglog stola? Pa ona izgleda, dakle, pesimistična na prvu, ali nije, budući da isto to okruženje koje nosi sve te probleme, ovisnosti, nesnalaženje, konfuziju i tako dalje, ono nosi i cijeli niz mogućnosti. Međutim, njemu se treba prilagoditi. Kao što su kolegice naglasile i mislim da je jasno iz onog što su rekli, zapravo živimo u vremenu vizualne kulture. Dakle, sadržaje ljudi sada u ekonomiji pažnje. Ljudi traže kratko i traže vizualno. Dakle, to je iz ove perspektive nuđenja sadržaja zapravo zlatno pravilo danas. Međutim, ne treba zanemariti i ovo sve drugo. Znači, mi se moramo znati, s jedne strane, oni koji kreiraju sadržaje moraju se znati prilagoditi, nema vraćanja na staro, stare paradigme su mrtve. Međutim, ono što trebamo znati je kako obrazovati djecu i odrasle za to novo okruženje, a da oni koriste to okruženje, a ne da zapravo budu žrtve tog okruženja. Znači, mi živimo u vremenu u kojem živimo, u vremenu digitalnih tehnologija, brzine, ekonomije pažnje, da ponovim, vizualnog i tako dalje, ali da, šta sad s tim? Dakle, kako to iskoristiti, a da zapravo ne izgubimo neke vrijednosti koje su ključne za ovu našu liberalnu demokraciju, za ovaj naš, za to da imamo, dakle, mlade, široke, obrazovane ljude koji znaju, dakle, kako upravljati tim prostorom i tim informacijama. Znači, cijela je poanta zapravo živimo u vremenu za koje treba obrazovati javnost i treba obrazovati mlade ljude. A problem naš najveći je što
se o tome ne provišlja i ja ne vidim neke naznake da će se tako skoro dogoditi ono što su odradile, dakle, cijeli niz zemalja, a to je zapravo obrazovanje za to novo komunikacijsko okruženje u svim ovim segmentima o kojima smo danas ovdje govorili. Uh-huh. Gospođo Bašić Antolić, kakva su vaša razmišljanja? Jeste li optimist ili pesimist? Zapravo sam optimist jer, kao što je i profesorica rekla, postoji cijeli niz mogućnosti koje su tu ispred nas, a mi moramo zapravo jednostavno prihvatiti i naučiti ih koristiti nama u korist i osigurati da su svi naši sudionici u društvu dovoljno sposobni to prihvatiti. Postoje sadržaji koji se tiču financijske pismenosti danas i koji su dostupni cijeloj populaciji u različitim sadržajima i različitim formatima. Postoje sadržaj koji smo pripremili i koji je dostupan, koji kaže zašto nas to niste učili u školi, u kojem su svi ovi osnovni financijski pojmovi objašnjeni i pojašnjene su procedure kako bi one bile što jednostavnije i što jasnije. Ono što smo naučili u posljednje vrijeme je da taj sadržaj moramo početi prilagođavati na novi način života i sagledavanja. Sadržaj mora biti jasan, mora biti u video formatu, mora biti što kraći jer je zapravo pažnja korisnika kraća i tu je prostor za sve nas da se unaprijedimo i da budemo bolji u toj promicanju tih informacija. Koja je uloga vaše institucije u problematici o kojoj smo razgovarali? Pa evo, financijska pismenost, vidimo u posljednje vrijeme, je zaista postala dio svakodnevice, sve više se o njoj razgovara i kroz sustav obrazovanja i kroz medije i kroz zapravo sudionike samog sustava. ADIKO je prepoznala financijsku pismenost kao dio svog strateškog opredjeljenja gdje interno kroz internu kulturu i zapravo kroz komunikaciju sa javnošću i kroz projekte u kojima sudjelujemo želimo biti aktivni sudionik i poticatelj zapravo razvoja same financijske pismenosti. Nekako smatramo da financijske institucije su tu najbolji kontributor i najbolje mogu doprinijeti da društvo razvija tu svoju financijsku pismenost. Gospođo Pejović, sad kad smo definirali što je pojedincu uopće potrebno da bi ga smatrali pismenim i adekvatnim u ovim novim vremenima, jeste li vi optimist ili pesimist? Uvijek optimist. Kao i moje sugovornice danas, i zadovoljstvo je čuti da smo svi optimistični jer je jedno optimistično razdoblje pred nama i trebamo se zapitati što svatko od nas u našem mikrookruženju može napraviti. Ja kroz rad s mladima ih potičem da uvijek pomognu svojim starijima i na nekakvu empatiju. A ono što je izrazito bitno je da smo uopće adresirali, da sve više adresiramo kako digitalnu, tako financijsku i medijsku pismenost, jer samim time i povećanjem osvještavanja dolazimo već do nekog koraka naprijed. Globalno smo telekomi su prepoznali, a vjerujem i ostale institucije, kako čujem danas, prepoznaju važnost svog troje u našem budućem razvitku i mislim da ovakvim globalnim promišljanjem, programima, projektima i osvještavanjem da je pred nama svjetla budućnost. Drage gošće, hvala vam na gostovanju i na vašim razmišljanjima i nadam se da ćete i vi, dragi gledatelji, nakon ovog okruglog stola osvijestiti problematiku pismenosti o kojoj smo danas razgovarali. Hvala vama. Hvala. Hvala. Hvala.